Slavljen kao najvažnije arhitektonsko dijelo 21. stoljeća, Viadukt Millau jedinstven je. Prozračnost, jednostavnost, elegancija. Ta zadivljujuća struktura, nenadmašna je u svakom pogledu. Pruža se na visini od 343 metra, ovješena na najviše stupove na svijetu. Ne pruža vam se svaki dan prilika da sagradite takav viadukt, najviši na svijetu. Viadukt Millau, autocesta je dugačka 2,5 km. To je veličanstveno zdanje sagrađeno od 36.000 tona čelika i 206.000 tona betona. Silno sam želio sagraditi taj viadukt. Nije bilo jednostavno, no promijenio mi je život. Sagrađen je usred zaštićenog područja i trebalo je 17 godina za planiranje, a samo 3 za izgradnju. Viadukt Millau impresivno je dostignuće ljudske izdržljivosti i rada. Uistinu sam imala dojam da je to gradilište nešto posebno. Osjećala sam se poput osobe iz srednjeg vijeka koja promatra izgradnju katedrale. Bilo je nevjerojatno. Viadukt je stajao 400 milijuna eura, a na njemu je 3 godine radilo 500 radnika. To remek dijelo, plod britansko-francuske suradnje, projektirao je Lord Norman Foster, najveća zvijezda britanske arhitekture, poznat po londonskome neboderu Gherkin i zračnoj luci Ciudad de Mexica. Njegov je projekt proveo u dijelo inženjer Michel Virloge, stručnjak za mostove svjetskoga glasa, a sagradila ga je francuska građevinska tvrtka Eiffage. To je linija koja se pruža preko doline na 7 identičnih stupova i ništa više. Kombinacija prostora, mjesta, prirode, razmjera. Trebalo je mnogo domišljatosti i maštovitosti kako bi se savladali svi izazovi tako odvažnog projekta. Ako nemate sumnji, niste dobar inženjer. Od polaganja kamena temeljca do postavljanja kolničke ploče i njezina dugo iščekivanog spajanja, svi su na ovome gradilištu pomaknuli granice mogućega. Ovo je priča o epskoj pustolovini koju je omogućila vizija jednoga čovjeka i rad mnogih kako bi sagradili most na nebu. To je jednostavno morao biti most koji će presjecati krajolik na najekonomičniji, najnenametljiviji, najelegantniji način. Viadukt Millau. Most na nebu. Viadukt Millau najspektakularnija je dionica francuske autoceste A75, jedinoga izravnog puta koji povezuje Clermont-Ferrand i Béziers. Do danas je tim najvišim i najdužim cestovnim mostom na svijetu prošlo više od 40 milijuna vozila. Smješten između visoravni Ruž i južne strane visoravni Larzac, proteže se u blizini Millaua, gradića na ulazu u dolinu rijeke Tarn, poznatoga po umjetnosti i povijesti. No da bismo shvatili zašto je viadukt sagrađen usred parka prirode, moramo se vratiti u 1980. Praznici su divno počeli kilometarskim kolonama na putu prema jugu. Ovo je Millau. Vozači nisu iznenađeni, neki su ovdje redoviti posjetitelji. Posljednjih 25 godina svake godine isto. Kad će konačno sagraditi viadukt? Ljeti, od prvog dana uskrsnih blagdana, Millau je na lošem glasu zbog informacija o stanju na cestama kojima se vozačima savjetuje da ga izbjegavaju. A kada ste godinama gradonačelnik Millaua i na radiju stalno slušate kako ga treba izbjegavati, to vas mora zabrinuti. Vaš grad je usko grlo i prva vam je misao kako to riješiti.
S obzirom na nepristupačan teren visoravni Ruž i Larzak, za prijelaz preko doline rijeke Tarn razmotrene su i predložene 4 trase. Jedna prema istoku, druga prema zapadu, trasa blizu državne ceste N9 i naposljetku alternativna, također zapadno od Mioa. Posljednja opcija jamčila je dobru lokalnu povezanost, istodobno vodeći računa o ljepoti okolnog krajolika. Poslan je poziv za dostavu projektnih prijedloga i odabrano je rješenje glavnog inženjera Mišela Virloža, koje je projektirao arhitekta Norman Foster. Mišela Virloža smatraju vodećim svjetskim stručnjakom za mostove. Tvorac je mosta Normandie i najnovijeg mosta preko Bospora. Njegova suradnja s Lordom Fosterom ključna je za ovaj projekt. Michel comes. He tells me. Došao je Michel i rekao mi za natječaj. Dobro smo se razumjeli i odlučili se u to upustiti. Tako je sve počelo. Arhitektura Normana Fostera prepoznatljiva je i slavna u cijelome svijetu. Središte svijeta Normana Fostera, njegov je projektni ured. Kako bi arhitektov san postao stvarnost, tim, koji je činilo više od 400 stručnjaka raznih profila, 6 mjeseci je razrađivao njegovu viziju. Zamisao je da se vijadukt pruža od jedne do druge visoravni umjesto preko rijeke. Visoravni ćemo spojiti vrlo blagom krivuljom, a vijadukti će vijugati kroz krajolik na 7 stupova, od kojih će svaki imati 11 nosivih kabela. Želimo postići dijalog između tih prekrasnih formi, kolničke ploče i krajolika, koji se stapaju s nebom. Stoga ovdje nije riječ o simbolu pobjede nad rijekom, nego o tome da prelaženju s jedne na drugu stranu dademo jednu uzvišeniju dimenziju. Kako bi se gradilo ono što je Lord Foster projektirao, država šalje poziv za dostavu ponude svim divovima građevinske industrije. Bili smo poput Davida protiv Golijata. Bila je javna tajna da će posao dobiti velike tvrtke. Mislili su da im je uspjeh zajamčen i da će iz arene izaći ovjenčani slavom. Na sveopće iznenađenje odabrano je efaževo rješenje koje predviđa sastavljanje koničke ploče od lakog čelika položene na betonske stupove. No valja riješiti jedno ključno pitanje, kako kombinirati čelik s betonom? Odgovor glasi da smo već radili nešto slično s betonom. No nismo nikada iskušali tu tehniku u kombinaciji s čeličnom kolničkom pločom, te dužine, takve zakrivljenosti i težine. Zato je bilo pomalo napeto. Od samog početka građevinski se tim susreo s tri velika izazova. Prvi je činila izgradnja najviših nosivih stupova na svijetu. Drugi, kako povezati njihove vrhove s pločom mosta, koju čini kolnik težak 36.000 tona. I treći, kako uspraviti 7 čeličnih pilona, od kojih svaki teži 700 tona. Toliko visokih da biste se čak i da stojite na vrhu Eiffelova tornja, morali propjeti na prste kako biste mogli vidjeti preko vijadukta. Radovi na vijaduktu počeli su u listopadu 2001. Konstrukcija mora izdržati idućih 120 godina. Kako bi dobila ugovor, graditeljska tvrtka Eiffage obvezala se da će radove završiti u roku od samo 3 godine. Usporedbe radi, za najduži viseći most na svijetu, Akashi u Japanu, trebalo je 10 godina. Voditelj radova zadužen za cjelokupnu organizaciju je Marc Legrand. Kada počinjete gradnju, uvijek vlada specifično ozračje, jer još nema ničega. Gradimo platforme kako bismo mogli sagraditi stupove, a zatim gradimo stupove.
Tlo je sklisko i nestabilno, stoga moramo obaviti opsežne pripremne radove u suradnji s Uredom za istraživanje. Sve je to dio posla, no malo ste napeti jer ne znate kako će sve ići. Vijadukt se sastoji od 7 potpunih stupova koji se nižu počevši od sjevernog kraja doline. Prvi je problematičan zbog strmoga nagiba, drugi će biti najveći izazov jer je najviši, a treći stup s druge strane doline Tarna bit će nešto niži. Četvrti, peti, šesti i sedmi stup bit će podignuti na blagim padinama prema jugu. Geolozi upozoravaju inženjere na raspukline u vapnencu na tome području. Stijene oko gradilišta pune su pukotina i postoji velika opasnost od urušavanja. Unatoč upozorenjima, gradnja se nastavlja prema planu. U tlu se buše piloti koji će podupirati nosive stupove. Ti će betonski potpornji držati cijelu konstrukciju uspravnom. Svaki stup ima 5 pilota. To su golemi bunari promjera 5 metara, duboki između 9 i 16 metara. Velika je prednost što se iskapaju ručno. Zapravo, iskapaju se malim jaružalima koja se spuštaju i podižu dizalicom, a to nam omogućuje da vidimo teren. Kad se buše bunari, temeljni piloti obično se ne polažu toliko duboko. No u ovome slučaju to nije nikakav problem, jer sve možemo vidjeti kad naiđemo na mjesto s lošim tlom, izvadimo ga i nadomjestimo betonom. No, onda je, kao što su geolozi upozoravali, snažna oluja izazvala odron. 4000 kubičnih metara kamenja sunovratilo se u podnožje prvoga stupa. Samo pukom srećom nije oštetilo stup. Odmah se pristupa stabiliziranju padine kako bi se izbjegla još jedna nezgoda. Samo 3 mjeseca nakon polaganja kamena temeljca, vijadukt Mio poprima svoj oblik. 450 radnika koji su svakodnevno na gradilištu dovršili su zemljane radove za platforme i temelje za 7 nosivih stupova iznad kojih će biti ovješena konička ploča. Budući da smo se obvezali na vrlo kratak rok, jedino je rješenje bilo stupove graditi istodobno s pomoću zasebnih timova zaduženih za svaki stup. To je bilo nešto skuplje, ali nam je omogućilo da ispunimo rok od 3 godine. Sve vezano za ovaj projekt divovskih je razmjera. Biće potrebna golema količina od čak 206 tisuća tona betona, stoga je na samome gradilištu sagrađena betonara. Postavljeni na baze debele 5 metara, nosivi stupovi klasične su konstrukcije. Grade se uzastopnim podizanjem odsječaka od po 4 metra s pomoću klizne oplate. Kako bi bili dovoljno izdržljivi, ojačani su čelikom. Ukupno 16 tisuća tona armature podiže se i postavlja na mjesto. Kada bi se nastavljale jedna na drugu, ove metalne šipke bile bi dugačke 4000 km. Nakon nekoliko manjih preinaka, betonara je proradila. Uz ritam podizanja od 4 metra svaka 3 dana, nosivi stupovi bit će dovršeni za manje od 2 godine, što je mogući svjetski rekord. Drugi nosivi stup bit će visok rekordnih 245 metara, bude li sve išlo prema planu. To nas je radovalo, no još je zanimljiviji bio tehnički izazov podizanja tako visokih stupova. Napraviti izračune za njih, a zatim smisliti kako ih sagraditi sa svom opremom. Pritom su posebice važne dizalice i umijeće dizaličara. Dizaličar Vincent Principato sastavni je dio građevinskog tima vijadukta Mio. Budući da po cijele dane provodi u kabini dizalice, nekoliko stotina metara iznad provalije, lako bi mogao dobiti vrtoglavicu.
Dizalica je bila visoka 254 metra, no bio sam na padini, tako da je dolina Tarna bila mnogo niže, a ja sam trebao spustiti kuku za 190 metara. To je jako velika razdaljina, gotovo jednaka visini Eiffelova tornja. Rad je posebice težak zbog dizalica i potpornih stupova visokih i do nekoliko stotina metara. Prije nego što uopće mogu početi s radom, radnici se moraju uspjeti mini dizalima posebno osmišljenima za svako gradilište. S obzirom na velik broj mogućih nesreća pri ovako opasnoj pustolovini, tim odlučuje cijelu čeličnu kolničku ploču sagraditi na sigurnoj visini, na tlu. Ta operacija počinje u tvornici u Lotterburu u Alzasu pod vodstvom direktora za konstrukcije Marka Buonoma. Želite li graditi na velikoj visini i imati velike raspone? Trebalo bi uporabiti što laganije materijale. U slučaju vijadukta Mio, zahvaljujući metalu, težina kolničke ploče smanjena je za 2/3. Vijadukt je divovska slagalica od 2200 ploča, od kojih neke teže i do 90 tona, a dugačke su do 22 metra. Izmjerene su laserom do u desetinu milimetra. Golemi i sandučasti profili tvorit će nosivu konstrukciju kolničke ploče, čineći je krutom, dok će s obje strane profila biti zavarena trokutasta bočna oplata, na koju će biti položena četverotračna autocesta. Neki od dijelova izrađenih u Lotterburu prevoze se do gradilišta kod Fos-sur-Mera, gdje se sastavljaju 152 središnja profila koji čine nosivu konstrukciju. Prije slanja u Mio, svaki segment prolazi strogu kontrolu. Za transport velikih metalnih segmenata čak je 2000 puta potrebno organizirati izvanredni prijevoz. Iako je sve pomno isplanirano, neki segmenti iziskuju poseban oprez. Pierre Chaboty, službeni snimatelj angažiran da ovjekovječi svaku etapu operacije. Pri prijevozu jednog segmenta prikolica koja ima 60 kotača nosi oko 80 tona tereta. Dakle, riječ je o divovskome kamionu. Na normalnoj cesti dovoljan je samo jedan kamion, no kako je Mio smješten vrlo visoko, treba ići preko platoa Larzac trasom buduće autoceste A75. No zbog velikoga uspona na postojećoj cesti, kako bi se mogli uspeti na Larzac, prikolicu moraju vući dva kamiona. Radovi su počeli prije godinu i pol. Vremenski uvjeti varirali su od hladne zime 2002. i toplinskog vala 2003. No ništa nije usporilo gradnju, koja je sada mjesec dana ispred zadanog roka. No radnicima najviše smetaju magla i oluje, koje su česte na ovome području. Tijekom godine imali smo dobrih mjesec dana magle ili snijega. Ne zaboravite da smo u dolini rijeke Tarn. Tijekom travnja i svibnja ondje je redovito maglovito. Zbog snijega u nizini vidljivost je katkada toliko mala da ne vidite ništa. Za lošeg vremena Ven San iz dizalice može vidjeti što radi samo s pomoću nužnih pomagala, kamere i kontrolnog zaslona. Osim što je u stalnom vizualnom kontaktu s teretom koji podiže, navode ga i putem radioveze. Kad brzina vjetra prijeđe 70 km na sat, dizaličar mora što prije sići. Loše vijesti. Betonara se pokvarila. Što je još gore, dok je Ven San na vrhu dizalice, podignula se velika oluja. Upravo je počeo ulijevati beton u kalupe. Ključno je da sada ne stane usred posla. Mora nastaviti s radom jer će se beton inače osušiti u mješalici. Završili smo u 1 ujutro, a u 10 navečer pogodila nas je oluja.
Ljevalo je kao iz kabla. Bojao sam se za momke, bili su mokri do kože. Vjetrovi su puhali brzinom od 100 km/h. Bilo je poput smaka svijeta. Nikada neću zaboraviti oluju s grmljavinom i snažne vjetrove. Bilo je jako ozbiljno. Prazna oplata teži 3 tone, a 10 kad je ispunjena. Dakle, u zraku sam imao taj teret, a oluja je rušila sve pred sobom. U Averonu je vrijeme čudljivo, lijepo je, a 2 sata poslije lije kiša. U studenome 2003. potporni stupovi dosežu svoju maksimalnu visinu. Drugi stup, visok 245 metara, najviši je potporni stup na svijetu kada je riječ o ovakvoj vrsti građevine. No, je li na odgovarajućem mjestu? Izvode se konačna mjerenja i u okvirima je tolerancije od 2 cm. To je nevjerojatan uspjeh. Kada je dosegnuo 247 metara, na vrhu stupa održano je malo okupljanje. Uljeva se posljednja količina betona. Obavlja posljednje nabijanje i slijedi malena proslava s prvom čašom pjenušca na vrhu stupa. Za zadnji. Zatim je popis s imenima 500 osoba koje su sudjelovale u izgradnji ovoga stupa umetnut u cijev. Polažu je u beton i tako zauvijek ostaje zapečaćena na vrhu stupa. Na 2 mjesta za sastavljanje s obje strane doline, bočna oplata i središnji sandučasti profili već se sastavljaju i zavaruju kako bi se dobila 2 dijela koničke ploče. Završno spajanje tih 2 dijelova iznad doline Tarna kod 2. i 3. potpunog stupa predviđeno je za svibanj 2004. Biće to najveći izazov do tada. Ovaj će tim biti prvi koji će postaviti koničku ploču na stup viši od nebodera sa 80 katova. Na redu je etapa potiskivanja. Kada potiskujemo vijadukt, kao potporu rabimo glavni potporanj na nasipu i guramo ga s pomoću dizalica. Pomiče se zahvaljujući trenju preko stupova. Slično je željezničkoj pruzi. Stupovi su kruti i ne savijaju se. Na vijaduktu Mio visina stupova varira između 264 i 150 metara. Što znači da bi morali biti jako savitljivi. Sile trenja koje djeluju na stupove oborile bi ih. Zapravo, savinuli bi se do točke pucanja i vijadukt bi se srušio. Zbog potpornih stupova visokih nekoliko stotina metara i 2460 metara kolničke ploče teške 36.000 tona, postupak potiskivanja iziskuje poseban alat kako bi se pogurala kolnička ploča, a da se istodobno ne sruše potporni stupovi. Taj se stroj naziva translator. Sastoji se od 2 klinova koji kližu jedan preko drugoga gurani 2 hidrauličnim dizalicama. Prva dizalica gura prvi klin koji podiže drugi, na koje je položena konička ploča. Na taj način konička ploča ne dolazi u dodir sa stupom i nema opasnosti od oštećenja. Potom druga dizalica gura drugi klin i konička se ploča pomiče naprijed. Za tako golemi zahvat potrebna su 64 translatora. Smješteni su na svaki stup i pokreće ih se istodobno kako bi konička ploča mogla napredovati uzastopnim pomacima od 60 cm. No riječ je o prototipu koji još nigdje nije testiran. Riječ je o krajnje jednostavnom sustavu, ali koji iziskuje da se sve pomiče istodobno. Pritom smo rabili 14 računala koja su istodobno radila i jedno glavno računalo koje je nadziralo njihov rad. Uvijek nas muče sumnje. Prije nego što stroj pustimo u pogon, uvijek imamo sumnje. Napravili smo mnogo testova. No, graditelj se uvijek pita što će se dogoditi. Hoće li sve ići prema planu? Kako će se dogoditi?
Ako nemate sumnji, niste dobar inženjer. Vijadukt Mio bit će najduži vijadukt koji je potisnut na najvišim potpornim stupovima na svijetu. Sve bi se začas moglo pretvoriti u katastrofu. Konička ploča toliko je tanka da bi se mogla nakrenuti i saviti na bilo kojem mjestu iznad raspona od 342 metra koji razdvaja svaki stup. Rješenje je jednostavno, sagraditi pilon s kabelima koji će pridržavati prednji dio konničke ploče dok je potiskuju iznad doline. Zatim valja sagraditi privremene čelične potpornje između svakog stupa kako bi se potiskivanje smanjilo na pola raspona od samo 171 metra. Čudesno je promatrati potiskivanje kolničke ploče iznad doline, nebu pod oblake. To je nešto jedinstveno. Budući da su potpornji bili dosta razmaknuti jedan od drugoga i udaljenost među njima bila je prilično velika, odlučeno je da se između trajnih stupova sagrade privremeni potpornji, kako bi se broj potpornja udvostručio. Te su privremene skele bile nevjerojatne. Ne možete ih nazvati stvarnima. Nestvarne su jer nisam nikada vidio tako visoke skele. Od P7 do P6 mislim da su težile 650 tona. Skele između P2 i P1 bile su teške 1400 tona i visoke 174 metra. Nevjerojatno je što smo uspjeli napraviti. Čak su i baze imale skele visoke 5 do 6 metara. Svake 4 minute konička ploča pomakne se za oko 60 cm. Pomicanje se pomno nadzire, no promatrači koji gledaju kako ploča klizi nebo i nadalje osjećaju zebnju. Ploča je sigurno stigla do prvog stupa. 204 metra su prevaljena. Ostaje ih još 2256. Translatori dobro funkcioniraju, inženjeri su optimistični, no sa svakim pomakom ploča je sve osjetljivija na vjetrove. Naleti vjetra koji šibaju dolinom mogu dosegnuti brzinu i do 130 km na sat. Vjetar je obično neprijatelj svakog velikog mosta. Često govorimo o potresima, no što je most veći, to su potresi manja opasnost. Međutim, što je most veći, vjetar je to veći problem. U SAD-u, u državi Washington, 1940. sagrađen je viseći most iznad rijeke Tacoma. Pušten je u promet 1. srpnja uz veliko slavlje, ali nije dugo izdržao. Most je imao opasnog neprijatelja. Vjetar. Grede koje su osiguravale kruto strukture blokirali su vjetar koji je izazvao opasne oscilacije koničke ploče. 7. studenoga, pri vjetru koji još nije bio dosegnuo ni brzinu od 70 km na sat, oscilacije su postale silovite i u 11 sati ujutro most se srušio. Vjetar ga je jednostavno odpuhao u rijeku. Most Tacoma srušio se 1940. Nije bio projektiran aerodinamično. Znanost koju danas primjenjujemo, a to je aerodinamika, nije postojala prije 1940. I mogli bismo reći kako je nesreća s mostom Tacoma potaknula istraživanje te problematike. Pri projektiranju u zračnom tunelu moraju se obaviti ispitivanje opterećenja vjetrom. Za vijadukt Mio, stručnjaci više od 18 mjeseci analiziraju vjetrove koji pušu kroz dolinu Tarna, a zatim te uvjete oponašaju u zračnom tunelu. Otkrivaju da se značajna turbulencija pojavljuje upravo u visini mosta. Dakle, imali smo vrlo turbulentan vjetar koji izaziva strahovitu buku. Očekivali smo neuobičajene vjetrove, one koji se uspinju i mijenjaju se ovisno o mjestu na mostu koje zahvate. Analiziraju se rizici za sve dijelove vijadukta, stupove, pilone i osobito kolničku ploču. No ne procjenjuju se samo pritisci na dovršeni most. Mora se uzeti u obzir i djelovanje vjetra dok traje izgradnja. Njegova je struktura najosjetljivija upravo pri potiskivanju koničke ploče. Olivier Flamon i njegov tim dolaze do jezovitog zaključka. Mogući vjetrovi mogli bi rastrgati koničku ploču prije nego što dopre do stupova i mogla bi se sunovratiti u dolinu, što bi bila prava katastrofa. Zatim počinje noćna mora. 22. kolovoza 2003.
Potiskivanje traje već 6 mjeseci kad li se jedan od translatora pokvario, ostavljajući kolničku ploču opasno izloženu vjetru, što bi moglo biti kobno. Prognostičari predviđaju grmljavinske oluje. To je loša vijest za Marka Buonoma, inženjera kojim konstruirao translator. Sigurnost je najvažnija, ali imamo oštećeni translator pod opterećenjem od 7000 tona. Pitao sam se što učiniti. Predočili smo im rezultate do kojih smo došli. Neupitno su potvrdili da postoji velika opasnost ako zapuše snažan vjetar, dok su u tom osjetljivom položaju s kolničkom pločom koja visi u zraku. U takvim situacijama potrebni su vam znanje i iskustvo unutar tvrtke, jer se usred četvrtog potiskivanja dogodio kvar. Nismo mogli nastaviti. Seste se moglo vidjeti da kolnička ploča visi u zraku. Stoga smo morali otkriti što se dogodilo, utvrditi koji je dio pokvaren i zatim pronaći način da ga zamijenimo. Bušenjem čelika na nižoj razini središnjega sandučastog profila, inženjeri postavljaju vitla koja platformu podižu s tla do razine oštećenog translatora smještenoga ispod kolničke ploče. Tim sada može zamijeniti pokvareni dio, radeći posve sigurno iznad provalije. Nakon što je otkriveno gdje je kvar i pronađeno rješenje, sve je dogovoreno u roku od jednoga dana, no naravno, još smo to morali provesti u djelo. Prvi put nakon početka gradnje, Lord Norman Foster posjećuje vijadukt koji je projektirao prije nekoliko godina. U pratnji inženjera Michela Virloža i graditeljskog tima, britanski arhitekt divi se onomu što vidi. Za mene je to silno uzbudljiv projekt. Naime, rekao bih da ovakva vrsta osvajanja prostora izgradnjom ovakve građevine ima stanovitu duhovnu vrijednost. Ovuda na godinu prođe 5 milijuna vozila, među njima beskrajna rijeka teških teretnih vozila, djelujući kao da lebde, gotovo kao da lete. Tako reći, imate dojam da gledate zrakoplov kako uzlijeće i slijeće. Pokvareni translator je popravljen i radovi se mogu nastaviti. Potiskivanje se nesmetano nastavlja i dobro napreduje. Vijadukt postaje uistinu impresivan. Njegova veličina privlači turiste koji posjećuju taj kraj i glas o njemu se širi. U kolovozu 2003. 150 tisuća posjetitelja dolazi vidjeti radove. Tijekom te 3 godine gradilište je došlo pogledati 500 tisuća posjetitelja. To je nevjerojatno jer u Francuskoj nitko ne posjećuje gradilišta, osim možda na dan otvorenja, kada se javnost odjednom zainteresira za neko manje ili veće gradilište. No ovdje je riječ o 500 tisuća ljudi koji su došli iz svih krajeva Francuske, dakako zahvaljujući televiziji koja je objavljivala prizore s najviše gradilišta na svijetu. Uistinu sam imala dojam da je to gradilište nešto posebno. Osjećala sam se poput osobe iz srednjeg vijeka koja gleda izgradnju crkve ili katedrale. Bilo je to nešto zaista nevjerojatno. Sva ta organizacija, kao da promatrate mravinjak. Ondje je bio golem broj ljudi, alata, strojeva. Bila je potrebna posebna tehnologija kako bi se s jedne i druge strane vapnenačkog platoa pogurala 2 dijela kolničke ploče. Za to su bili potrebni i tehnologija i materijali kakve inače ne viđamo. Stoga smatram da je sudjelovanje u tom pothvatu obilježilo život stanovnika Mioa. A za ovu je zemlju to važno arhitektonsko umjetničko djelo. Prije nego što su stanovnici Mioa prihvatili most kao sjajnu inovaciju, bilo je mnogo prosvjednika koji su krenuli u kampanju čak i prije početka radova.
Protiv sam. Zašto? Zato jer će nagrditi prirodu. To je ekološki i ekonomski problem. To je ludost. Prepremni radovi na gradilištu počeli su u neprijateljskom ozračju. Među najnesklonijima gradnji bili su miotski trgovci. Pribojavili su se da će turisti zaobilaziti njihov gradić, a Jacques Goffrain prisjeća se koliko mu je bilo teško uvjeriti ih da će se dogoditi upravo suprotno. Govorili su da ako ja kao gradonačelnik dopustim usmjeravanje vozila iznad Mioa, putnici više neće prolaziti kroz njega, neće se ovdje zaustavljati, neće piti kavu ni kupovati. Ja sam im onda rekao da će posjetitelji doći u Mio upravo kako bi vidjeli vijadukt od ozdo. Kada prelazite most, ne vidite stupove i dolinu ispod vas, a želite ga vidjeti jer je to umjetničko djelo. Želite ga vidjeti od ozdo, pa ćete se spustiti u dolinu i posjetiti grad. Nakon žestokih kritika uspio sam ih uvjeriti. Mislim da nisu požalili. Kako bi bili sigurni da mogu nastaviti s potiskivanjem, tim ponovo provjerava vremensku prognozu. Nema naznaka da će vjetar premašiti sigurnu granicu. Dobivaju zeleno svjetlo za završno potiskivanje. Tijekom sljedeća dva dana i noći, kolnička ploča nastavlja napredovati u pomacima od 60 cm. Čelik je vrlo fleksibilan, savija se pod vlastitom težinom i rasteže na vrućini. Netko nije siguran hoće li se dva dijela kolničke ploče savršeno poklopiti. Moram vas podsjetiti da su se dvije kolničke ploče, njihova zakrivljenost i nagib, nazirali satelitom, a odstupanje iznosilo samo 1 cm. Nešto što je 7 puta teže od Eiffelova tornja, spaja se, sastavlja. Grlo mi se osušilo, više nisam mogao govoriti, toliko sam bio ganut. Bilo je to kao da prisustvujete rođenju djeteta, jer uložili smo toliko truda u taj vijadukt kako bi ljudi bili zadovoljni i kako bi se dobro uklopio u krajolik. Tijekom nekoliko godina davali smo sve od sebe da to ostvarimo, a onda su se odjednom pred našim očima dvije kolničke ploče spojile. Mediji iz cijelog svijeta sjatili su se kako bi svjedočili velikom trenutku kada će se dva kraja mosta spojiti. Pri tom ključnom spajanju dva su se dijela savršeno poklopila i sjela na svoje mjesto. Ostao je mali otvor, no on nam je bio potreban radi zavarivanja. Bio je širok samo 7-8 mm. Ispalo je savršeno. Tim je iscrpljen, ali i ushićen. Također i iznenađen. Netko nije očekivao da će sve proći tako glatko. Dva dijela savršeno su se poravnala. Tempo rada bio je ubitačan. 18 potiskivanja duž 1600 metara pri svim vremenskim uvjetima. Kako bi zatvorio preostalu sitnu pukotinu, tim se služi kabelima i koloturima za precizno poravnavanje. Zatim se s pomoću translatora konička ploča polako primiče. Pomaci su previše sitni da bi bili vidljivi golim okom. Radnici imaju poseban uređaj koji će im pokazati kada most jede na mjesto. Boca šampanjca njiše se u procijepu kako bi se obilježio dugo iščekivani trenutak. Otvarač za boce vrijedan 400 milijuna eura. To se ne viđa svaki dan. Zgodno je otvoriti pjenušac s pomoću vijadukta. To je najviši vijadukt na svijetu i bio je pred konačnim spajanjem. To je prekrasan, dirljiv trenutak jer je to sjajan uspjeh za sve nazočne, sve radnike. Za one koji su radili kolničku ploču, posao je završen. S jedne strane slave uz pjenušac, s druge su tužni zbog rastanka. No, ovaj golemi projekt još nije gotov. Premda su dva kraja mosta na svojem mjestu, u unutrašnjosti kolničke ploče tim zavarivača maljivo radi. Treba će još 40 sati da se krajevi posve spoje, a ploča postane cjelovita autocesta. Rok za dovršetak radova približava se, no ima još problema koje treba riješiti. Najveći je valovitost čeličnih ploča koje su tako osmišljene kako bi bile fleksibilne pri potiskivanju. No sada su previše valovite da bi se po njima moglo voziti.
Vidljive su deformacije jer je vijadukt načinjen od metalnih sandučastih profila, strukturom nalik na list papira. Dakle, to je izrazito fleksibilna struktura koja se prilagođava deformacijama. Mio je poseban slučaj jer se vijadukt potiskivao s visoravni, a stupovi su bili niži od vijadukta. Vijadukt prati krivulju u obliku slova S. To je jasno vidljivo. Kolnička ploča dovoljno je savitljiva da može pratiti tu krivulju. Budući da je debela 3,2 metra i u cijelosti načinjena od čelika, doima se paradoksalnim da se može savijati cijelom dužinom mosta. Ravnanje kolničke ploče s pomoću pilona teških 70 tona sljedeća je etapa projekta. Budući da na kolničkoj ploči nema mnogo manevarskog prostora, u 21. stoljeću primijenit će se jedna drevna tehnika. Inženjerske vještine Marka Buonoma još su se jednom pokazale vrlo kreativnim. Vratio se u stari Egipat, posluživši se njihovom tehnikom za podizanje obelisaka u pustinji. Na obje strane kolničke ploče tim podiže dvije goleme čelične poluge. Svaka je opremljena hidrauličnom dizalicom. Čelični kabeli povezani s pilonom postavljaju ga na mjesto, postupno ga zaokrećući i uspravljajući. Zatim se dizalice pomiču kako bi uspravile sljedeći pilon. Ta tehnika, stara 4000 ljeća, savršeno je učinkovita. Dan prije nego što je podignut prvi pilon, ponovno sam pročitao knjigu o tome kako su uspravili obelisk na trgu Concorde u Parizu. Taj obelisk visok 23 metra i težak 230 tona. Naš je pilon težio 700 tona i bio visok 70 metara. I tako sam pročitao sve što je napisao mornarički inženjer zadužen za postavljanje obeliska na trgu Concorde, doznavši za pucketanje koje su pritom čuli. Pri podizanju našeg pilona nije se čulo nikakvo pucketanje. Pomislio sam da je to zacijelo dobar znak. Ne smije se čuti nikakav zvuk, jer bi to značilo da nešto nije u redu. Nakon postavljanja pilona, tim pričvršćuje kose zatege koje će ukrutiti koničku ploču kako bi mogle izdržati prometno opterećenje. Sve je to dio plana. Cesta je teža od 40.000 tona, a ravnom je održavaju 154 kabela. Najbolja struktura za nošenje tereta su kabeli, odnosno viseći mostovi. Najbolji su oni ovješeni, dakle mostovi s kosim zategama, jer su kabeli ravni i zategnuti, poput strijele. Viseći mostovi nešto su složeniji, jer teret prvo prolazi kroz viseće kabele, pričvršćene na nosivi kabel. Za ovješeni most odlučili smo se zato jer je to najučinkovitija i najmodernija struktura i jedina koja omogućuje tako tanku kolničku ploču. Najčvršći kabel sastoji se od 91 čelične žice i može izdržati prekidno opterećenje od čak 25.000 tona. Zatezanjem kabela kolnička se ploča izravnava. Valovitost cijelom njezinom dužinom ne premašuje 2,5 cm. To je pravo umjetničko djelo, a vodilo se računa čak i o boji kabela. Sjećam se kako noćima nisam spavao zbog boje kabela, jer odlučiti li se za kabele koji će se isticati u krajoliku, onda moraju biti tamni. S druge strane, ako želite da budu nezamjetni kako biste u krajoliku istaknuli stupove, tada ćete odabrati svijetlu boju kabela. Sve to možete predočiti u mislima, no dok to ne vidite u stvarnosti, ne možete biti sigurni je li to dobar odabir. Bio je. Nakon namještanja kabela započinje polaganje ceste. Za prekrivanje kolnika potrebno je 9000 tona bitumena. Čak je i asfaltna mješavina posebna. Rezultat je dvogodišnjeg istraživanja. Prije uporabe testirana je 15 puta kako bi se prilagođavala u gibanju kolničke ploče. Postavljanje asfalta trajalo je 4 dana i dovršeno je 24. rujna 2004.
Tri su godine trebale za izgradnju najvišega cestovnog mosta na svijetu i uskoro će biti poznato jesu li proračuni bili točni. Vijadukt ima 8 raspona koji čine 8 odsječaka koničke ploče i svaki je ovješen između dvaju pilona. Raspon se pod opterećenjem ugiba. Piloni se povijaju, susjedni se odsječci podižu i mogli bi izazvati opasno nabiranje vijadukta. Pourquoi ce pont tient et ne fléchit pas? Kako to da ovaj most ostaje čvrsti i ne savija se, a istovremeno je savitljiv? Zato je zaslužna kolnička ploča. Ploča je pričvršćena za stup, zahvaljujući tomu manje se savija nego što bi to bio slučaj da se samo naslanja na stup. Vrijeme je za završno testiranje. 28 kamiona težih od 900 tona dovozi se na kritično mjesto, nasred 7. raspona. Inženjeri napeto iščekuju rezultate mjerenja. Raspon se spustio za samo 26 cm. To je sjajan uspjeh. Vijadukt je projektiran da izdrži dvostruko veće spuštanje. Prosinca 2004. Tri godine nakon polaganja kamena temeljca, svi mogu odahnuti. Danas će se održati svečano puštanje u promet i svi važni uzvanici stižu u grad. Prisutan je čak i francuski predsjednik Jacques Chirac. Stigao je iz zračne luke Larzac, izašao iz automobila i ostao zadivljen. Moram priznati, bio je to divan osjećaj. Zatim se rukovao sa svakim od 300 radnika. Dobar dan, gospodo. Dobar dan. Da kako kad prisustujete svečanom otvorenju s predsjednikom, ministrima i šefovima, ne možete sakriti ponos. Bilo je uistinu sjajno. Ponosni smo. Došao je trenutak inauguracije i doletjela je akrobatska eskadrila francuskog zrakoplovstva, tempirano u sekundu. Istodobno s podizanjem trobojnice, eskadrila je preletjela i nebo iznad Mioa, iscrtala crvenom, bijelom i plavom bojom. Bilo je veličanstveno, svi su pljeskali. Bio je to uistinu radostan trenutak. Vidio sam novinare iz Čilea, Vijetnama. Nevjerojatno je tko je sve bio ondje. Na otvorenju nije bilo vremena za susret s Lordom Fosterom. Vidio sam ga na dočeku Chiraca, no cijeli je dan gotovo bez prestanka davao intervjue. Mislim da postoje trenuci koji vam se zauvijek urežu u pamćenje. To su simbolični trenuci, bilo da je riječ o sadnji stabla ili dovršetku kuće. Bio je to nezaboravan trenutak i mislim da su ga ondje svi tako doživjeli. To se moglo osjetiti u zraku. Bravo i hvala vam! Vrativši se u svoj ured nakon svečanog otvorenja, gradonačelnik Mioa, Jacques Goffrin, prima neočekivani telefonski poziv. Na vezi je guverner Kalifornije, Arnold Schwarzenegger. Kako bi se smanjile prometne gužve na tom području, u San Francisco planiraju se graditi treći most preko zaljeva, dvostruko većeg kapaciteta od glasovitog Golden Gate-a. Suočen s velikim otporom američkih udruženja za zaštitu okoliša, Schwarzenegger želi doznati kako su francuske vlasti uspjele pridobiti lokalno stanovništvo, trgovce i mještane, koji su se isprva protivili izgradnji vijadukta. Telefonski razgovor s guvernerom Kalifornije odmah nakon inauguracije isprava je bio posve neočekivan, ali je pokazao da je Mio postao središte svijeta, glavni grad svijeta. Mio je to ostao do danas. Nakon tek nešto više od 3 godine, vijadukt s najvišim stupovima na svijetu pušten je u promet. Unatoč svim teškoćama, građevinski tim uspio je ispuniti sve rokove i vijadukt će stajati ovdje još barem sljedećih 120 godina.
Viadukt Mio oborio je sve prijašnje rekorde. Viadukt može biti arhitektonski projekt, može biti i simbol ljepote i most koji povezuje društvo. Iznimnim naporima, vizijom arhitekata, nastojanjima timova i odlučnošću svih koji su radili na njemu, postignuto je mnogo više od otvaranja središnjeg masiva. Potukli su sve rekorde kako bi stvorili umjetničko djelo monumentalnih razmjera. Ono je zauvijek preobrazilo Mio. Viadukt Mio lebdi iznad oblaka. Vizija jednog čovjeka ostvarena je nastojanjima više od 500 ljudi. Ovom sam gradilištu dao cijelog sebe. Kada razmišljamo o viaduktu Mio, danas smatram da je to sjajna prilika za grad, jer je to umjetničko djelo s dušom i to ga čini zanimljivim. Samo jednom u životu pruža vam se prilika da sagradite takav viadukt, najviši na svijetu. Skinuli smo Amerikance s trona. Nije toliko važno to što je najviši ili najduži na svijetu. Važan je sjajan osjećaj da ste to sposobni ostvariti. Odabrala Mira Vočinkić, spikeri Drago Celizić, Vjekoslav Madunić i Lidija Kardum. Prevela Mirna Vilišić, lektorirala Kata Zalović-Fišter. Tonski obradio Siniša Tvorić, pripremila Branimira Borčić-Nemec. Obrada Hrvatska radio televizija.